ako vi uskočite među četnike pa ostanete živi, ako 2 metra od vas eksplodira tenkovski projektil u zid, vi letite po zraku i ostanete živi, ako izvlačite ranjenika sa brisanog prostora koji je pod kišom metaka i eksplozija i ostanete živi, onda čovjek zapravo shvati da sve to dragi Bog i vjerujem da me ostavio na životu sa nekakvim razlogom. I evo, ako je to razlog da ja svjedočim o tome, ali da svjedočim istinu, onda hvala ti, dragi Bože, i na tome. Tog je lipnja 1991. 21-godišnji Damir očistio sve ispite 2. godine veterinarskog fakulteta. Želio je čim prije stići do rodnog Vukovara. 24.8. izvojevao je svoju prvu bitku. Nalazimo se na mjestu gdje je uništen prvi tenk u gradu Vukovaru. Uništen je točno ovdje na ovoj okuci. Dakle, to je put koji vodi iz grada Vukovara prema Bogdanovcima. Dolaskom jesenin ostaje sudjelovati u svim bitkama na sajmištu, pa i u onoj najtežoj, za Lužac. Ovu liniju dužine otprilike oko kilometar branilo je svega 18 hrvatskih vojnika. U trenutku kada je kafe bar London bio zapaljen, više nismo mogli djelovati sa ove otporne točke i morali smo se povući na pričuvnu liniju više prema Borovu naselju, odnosno prema rijeci Dunav. Grad je presječen. Damir se pridružuje braniteljima Borova naselja. 20. studenog zarobljen je u Borovu. Prolazi 3 logora, Stajićevo, Niš i Sremsku Mitrovicu. Po izlasku pridružuje se majci i bratu u Zagrebu. Za oca ne znaju, tek godinama kasnije saznaju da je ubijen na Ovčari. Već 2. dan nakon izlaska iz logora ja sam dobio sobu u studentskom domu Stjepan Radić. Iz knjižnice sam uzeo debele knjige i po cijele noći sam sjedio, učio, tako da sam već nakon 2 mjeseca položio i taj prvi ispit. I zapravo mi je to učenje pomoglo da se potpuno odmaknem i od rata i od onih mučenja u logorima, jer odjednom sam počeo živjeti među studentima koji nemaju nikakve veze s ratom i zapravo to mi je pomoglo da ne dobijem PTSP. Damir je autor 4 knjige koje govore o ratu, a prije 5 godina s ratnim je drugom napravio glazbeno-scenski spektakl Bitka za Vukovar, s kojim je dosad obišao 199 zemalja svijeta i na različitim jezicima upoznavao djecu naših iseljenika s vukovarskom istinom. Djeca i mladi nakon predstave gledaju ovako. Naime, nažalost, djeca i mladi danas o Domovinskom ratu ne znaju gotovo ništa. Percipiraju hrvatske branitelje kroz medije, odnosno kako ih mediji u Hrvatskoj prikazuju, a ne gledaju ih kroz ovu prizmu onoga što su ti ljudi zaista kao mladići od 18, 19, 20 godina, kako su se borili, kako su krvarili, kako su preživljavali strahote u srpskim koncentracijskim logorima. I znate, kad im ja pokažem ovu drugu sliku, drugu priču, onda ta djeca počinju pitati, a to nam je zapravo i cilj. Dolaskom korone putovanja i predstave prestale su. Damiru se u glavi rodila nova ideja. Djeci koja se i onako ne skidaju sa računala, stvoriti edukativnu kompjutersku igru koja bi govorila o Vukovarskom ratu. Tijekom nje igrač postaje jedan od nekad slavnih heroja i zadatak mu je uspješno obaviti ono što je heroj napravio u ratu. Evo, ovo je recimo početak kako nastaje lik našega heroja Luke Andrijanića, koji je 24. kolovoza 1991. godine uništio prva 2 neprijateljska zrakoplova i zapravo tada možemo kazati da je toga dana ili idućeg dana započela bitka za Vukovar. U projekt izrade igre do sada se uključilo više od 300 ljudi, uglavnom djece naših iseljenika iz cijeloga svijeta. Znači, ovo je originalna fotografija kafe bara London koju imamo. Ovo su naši dečki crtali kafe bar London
I na kraju, dakle, ovo je animacija sa ubačenim specijalnim efektima zvučnim, gori vatra i to. Tako da, to se zaista dogodilo tada 9.11. i bit će jedna akcija koja će opisivati što se tu dogodilo, uništavanje tenkova, borbe oko toga kako bara London. Tako da, točno mora biti tako dinamično i jako i žestoko, tu će padat granate kako je to bilo. Jedan sam od negdje oko 250 živih branitelja Vukovara danas nakon 30 godina koji je evo branio grad Vukovar, bitku koja je vrlo značajna bitka i koja je dovela do toga da smo na kraju i pobijedili u Domovinskom ratu. Međutim, mislim da još uvijek Hrvatska nije onakva kako smo mi sanjali kada smo krvarili za nju, ali moram reći da sam još uvijek optimista, jer nadam se i čvrsto vjerujem, poznavajući te mlade ljude i njihovu inteligenciju, njihove sposobnosti, njihovo znanje, vjerujem da Hrvatska zaista može biti jedna od najnaprednijih zemalja Evropske unije, a možda i na svijetu.